U Labinu je održano 9. izdanje međunarodnog dječjeg nogometnog turnira Trofej labinskih rudara, koji je trajao od 23. do 25. svibnja. Tijekom turnira na gradskom stadionu u Labinu, igralištima na Vinežu te u Rapcu prodefiliralo je 44 ekipe, odnosno oko 700 djece, koja se predstavila labinskoj publici i odmjerila svoje vještine u kategorijama U9, U11 i U13. Trudili smo se uz pomoć svih funkcionera u klubu, od predsjednika do dopredsjednika, od grada Labina do gradonačelnika, do turističke zajednice. Uspjeli smo taj turnir odugurati do kraja i već se od sutra pripremamo za sljedeći 10. Sudionici turnira došli su sa svih strana, sve kako bi pokazali svoje nogometne vještine. Dolaze nam puno naši prijatelji iz Maje Makarska, dolazili su iz Slavonije, Valpoka, Istra, Janda 61, NK Rijeka, po prvi puta Prijedor iz Bosne i Hercegovine, iz Slovenije ne došla Škofija Loka, svi najbolji klubovi iz okolice. Koliko je značajan ovaj turnir za NK Rudar? A gledajte, vidite i sami koliko je tu ljudi, znači tu ja mislim da nema klubova iz Hrvatske, iz svih dijelova Hrvatske su tu klubovi, znači vole doći na taj turnir. Turnir je jak, čim dođu i prvoligaške ekipe, znači oni dođu jer je jak turnir, da imaju radi sebe dobrih utakmica, jakih utakmica, tako da mogu reći da svake godine ćemo raditi da bude sve jači turnir i sve bolje ekipe, znači prvoligaške ekipe, poznate ekipe, i da to dignemo na jedan stvarno veliki nivo. Sa razvojem turnira raste i nogometna sportska infrastruktura, kazao nam je gradonačelnik Labina, te dodao. Naš stadion na Vinešu je ove godine bio po prvi put u funkciji na turniru, sad imamo turnir ovdje na stadionu gradskom, može se igrati u Rapcu, može se igrati na Vinešu na stadionu od Iskre i plus novo pomoćno nogometno turnirište koje će do iduće godine, do početka iduće kalendarske godine, bit će gotovo stadione sve skupa, pa će biti još bolje uvjete tribine. I mislim da sad pomalo možemo po infrastrukturi napraviti još i veći turnir. Ove godine nešto manje mjesto u Italiji, Sloveniji škole, nisu se poklopili baš datum, mi smo se morali prilagoditi tom euru, ali nema veze, mislim da je posloženo sve kako treba. Na turniru su veliki uspjeh ostvarili igrači NK Rudar, i to u kategoriji U11 u kojoj su bili prvaci. Njihov Toni Zustović bio je najbolji igrač u svojoj kategoriji, a Toni Vidali najbolji strijelac. Bravo, svaka ti čast, je se očekivao? Ne baš. Kako se osjećaš, si sretan? Da, jako. Šta misliš, zobiti još koji, jel da? Nego šta? Može, da. Bravo, samo tako dalje. Najbolji strijelac u stranici, jel tako? Jesi očekivao? Pa ne baš. Aha. Reci mi, kako se osjećaš? Fenomenalno, baš sam sretan. Češ slaviti? Da. Super, bravo, svaka ti čast. U kategoriji U13 slavila je HNK Rijeka, čiji je Luka Blašković proglašen za najboljeg igrača turnira. Ti si očekivao? Ne, mislim da će biti moj kolega, ali nema veze. Zbog čega si ti po tebi najbolji igrač turnira? Znaš, šta misliš? Mislim da nisam, ali dobro. Cijelu reportažu sa nogometnog turnira Trofej labinskih rudara pogledajte u ponedjeljak 17. lipnja u 20.30 u emisiji Kronika grada Labina.